pozdrav, večer svima. Evo me ispred same hale sutrašnjih natjecanja BB Pepa Grand Prix. Danas je bio jako dug dan, krenuli smo u 6 ujutro, putovali smo skoro 8,5 sati. Bio je koliko toliko dobar put, nije bilo zapravo toliko gužva, ali jednostavno 700 km u jednom smjeru. Kako god da bude u prometu, putovat će se dosta. To je prošlo uspješno, došli smo u apartman koji ste vidjeli u prijašnjem dijelu videa. Odličan je, baš smo zadovoljni. Sam prijavio kategoriju do 80 kg bodybuilding i veselim se tome. Sutra brzo bi trebao biti na bini, negdje oko tipa 12:01, zato što natjecanje počinje u 10 i samo je 6 kategorija prije moje. Nakon što oni završi sa ceremonijom te sa dodjelama kreće bodybuilding i tu smo ja, Nikola Demo i Saša Salopek. Nas troje smo iz Hrvatske se došli natjecati. Oni su prijavili bodybuilding do 90 i masters do 50, a Saša je prijavio classic fizik i masters preko 50, tako da smo svi zapravo poredani jako blizu jedan drugom, tako da je neki dogovor da smo već u 10 na početku natjecanja u dvorani, da bodrimo jedni druge, da pomažemo jedni drugima i s bojom i sa svime što treba. I eto, nadam se da će biti sutra jako uspješan dan. Imam jako dobar osjećaj oko svega, osjećam se pozitivno, forma je možda najbolja ikad, bar po ovom što sad vidim. Vidjet ćemo sve na bini, vidjet ćemo kako će proći noć i eto, vidimo se sutra na show dayu. Evo, odradio sam mali dućan, malo za sutra, sad ću vam pokazati šta sam uzeo. U kuhinji, uspio sam naći 100% juneće meso, neki sos, sir, luk, krastavci, skir i ovo sam našao dobra stvar, ima 0 kalorija i u to ću si još ubaciti elektrolite i to ću pijuskat sutra pred binu i to je više manje to je neki obrok sutra nakon bine. Dobro jutro ljudi, evo nas na doručku, idem vidjeti šta imam, pojest malo ugljenohidrata i vidjet ćete sve ono. Sad je, u liftu smo, stvari se tu, idemo ubit, sad je tren, u boji smo oboje, šredet smo oboje, idemo.
No, 151, not 30. 198. 242. Small step to your left. Znači evo nas ispred organizirane večere za natjecatelje. To vam je u praktički staroj crkvi. Stvarno je predivno. I sad ćemo vidjeti kako to izgleda unutra. Ja sam tu stavio malo.